Dobar dan svima i dobrodošli u još jednu epizodu Daisy i Minecrafta. U ovoj epizodi istraživat ćemo o ukletoj bolnici, to jest umu bolnici koja se nalazi ovdje. Evo, to je ta umu bolnica, stara je već jako puno i mi ćemo ovdje istraživati postoje li ovdje duhovi jer svi tvrde da je ukleta, napuštena je već dugo i sad ćemo vidjeti što je zapravo s njom. Evo, ušli smo unutra i evo ovo je odmah početak k ulazu te umobolnice. Sad ćemo ju malo još pregledati. Kao što vidimo, unutra je mrak. Evo neki WC i tako nešto. Ova umobolnica napuštena je već jako dugo vremena. Puno ljudi smatra da je ukleta jer po noći čudne zvukove koji dolaze iz te umobolnice. I evo, sad ćemo još malo razgledati. Evo, ima par katova. Ali uglavnom, kao što vidite, sve je napušteno. Evo, ovdje su se neko liječili pacijenti ove umobolnice. Kao što vidite, sada je sve napušteno. Evo, ovdje je još malo očuvano jer bili su uređivali neko vrijeme ovdje, ali su odustali jer kao čuli su neke zvukove strašne. I mi ćemo sada specijalno za Daisy i Minecraft istražiti da li postoji ovdje stvarno nešto nadnaravno i provest ćemo noć ovdje. Ali najprije da nađemo mjesto gdje bi mogli prenoćiti. Evo, ovdje ćemo u predvorju zgrade ćemo prenoćiti, vidjet ćemo ima li ovdje stvarno nekakvih pojava i takvog što. Ugasit ćemo svjetlo. I sada ćemo vidjeti da li će se što ovdje polako događati, malo ćemo horati kroz zgradu i takve stvari. Op, čuli smo neki zvuk, idemo vidjeti što je to. Kao što vidite, nema nigdje nikoga, čisti mrak je. Ovo je kraj ove Daisy Minecraft epizode, vidimo se u idućoj epizodi gdje ćemo nastaviti istraživati o ovoj umobolnici, to jest drugi dio, jer sad nam polako ističe vrijeme,
A izvali su nas da trebamo se požuriti doma, da ćemo istraživati još drugi dan. I u sljedećoj epizodi vidjet ćete još, ćemo još lutati sa pozvaću svoje ljude, sad sam vam samo malo pokazao u bolnicu. I ovdje ćemo lutati da vidimo postoji li šta nadnaravno ovdje. I vidimo se u idućoj epizodi Daisy i Minecraft.